što ste došli na ovu konferenciju za medije. Jedna od najvažnijih zadaća jedinice područne samouprave je rješavanje pitanja zbrinjavanja otpada na svom području i ova županija to već više od 7 godina radi kroz projekt Centra za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje. Želimo obavijestiti javnost da ministar zaštite okoliša i prirode opstruira i pokušava zaustaviti projekt Centra za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Isto tako, Ministarstvo zaštite okoliša i prirode pokušava žurnim postupkom, iako je vlada tehnička, progurati jedan posve novi plan gospodarenja otpadom u Republici Hrvatskoj, kojim se ne predviđaju centri za gospodarenje otpadom. Za takav novi, u biti revolucionaran plan, s bitno drugačijim pristupom, provodi se javna rasprava od samo 8 dana. Ovakav pristup ovoj prevažnoj problematici i zaustavljanje projekta Centra za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje je za ovu županiju posve neprihvatljivo. Po zakonu o gospodarenju otpadom, županije su nadležne za zbrinjavanje otpada na svom području, sukladno toj zakonskoj obvezi i u skladu sa svim pozitivnim propisima Republike Hrvatske i Europske unije, naša županija do sada je na tom poslu učinila sljedeće. Utvrdila je lokaciju za Centar za gospodarenje otpadom u Lučinom Razdolju i uvrstila je u prostorni plan Dubrovačko-neretvanske županije. Izradila je studiju utjecaja na okoliš za taj centar, izradila je studiju izvodljivosti sa stranim stručnjacima i ta studija verificirana je od glavnog konzultanta Europske komisije i Europske investicijske banke Jaspersa. Izradila je idejni projekt, podnijela zahtjev za lokacijsku dozvolu, očekuje se izdavanje lokacijske dozvole, izrađuje se prijava za financiranje iz europskih fondova i očekuje se prema studiji izvodljivosti da će financiranje biti između 75% i 85%. Pokrenula je postupak dogovora s vlasnicima, a ako to ne završi dogovorom, onda i postupak izvlaštenja. Svi naši postupci, sve naše radnje bile su u potpunoj suglasnosti s Ministarstvom zaštite okoliša i prirode, s Fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, s Ministarstvom regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Ne razumijemo i ne prihvaćamo da ministar može jednostavno reći ništa od dosad učinjenog nije dobro i krećemo sve iz početka. Pitamo se tko će odgovarati za posljedice. A posljedica u ovom području, kakva je Dubrovačko-neretvanska županija, koja je izrazito turistička županija, u gradu Dubrovniku koji je turistički brend i uopće brend Hrvatske broj jedan u svijetu. Dakle, svaki incident imao bi katastrofalne posljedice. Mi podržavamo ministra Dobrovića u nastojanjima da se što više otpada odvaja, da se što više otpada reciklira, da se dio otpada za koje je to moguće kompostira, ali po najoptimističnijim scenarijima uvijek postoji ostatak otpada od najmanje 30 do 50% koje treba trajno zbrinuti na Centar za gospodarenje otpadom. Mi smo dakle kao županija odgovorni za taj posao. Nitko nas ne može od te odgovornosti osloboditi. Mi naravno tu odgovornost prihvaćamo. Ona je i zakonska, i politička, i svaka druga. I mi s projektom Centra za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje idemo dalje. Pozivamo ministra Dobrovića da ne zaustavlja taj projekt, da ga ne opstruira. Pozivamo predsjednika vlade, gospodina Oreškovića, da u tom smislu intervenira u postupke
Ministarstva zaštite okoliša i prirode. Mi nikako ne želimo da nam se ponovi slučaj ministrice Holy, koja je za svog kratkog boravka u Ministarstvu zaštite okoliša jednim nepromišljenim potezom zaustavila naš projekt na 2 godine, kad je, kao što se možda sjećate, rekla da neće biti centra za gospodarenje otpadom u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, nego da će se, možete misliti, spaljivati otpad na brodovima. Dakle, takvu ludost nismo davno čuli. Evo, za to nam je trebalo 2 godine da se vratimo u normalan kolosijek i doista ne bismo željeli takav eksperiment raditi ponovo s ministrom Dobrovićem. Očekujemo da će i ministar i vlada dopustiti nastavak i podržati nastavak radova na centru. Mi ćemo na tome inzistirati. Odgovornost na nama je velika i mi je prihvaćamo kao i svaku drugu koju smo do sad u oba dva mandata imali. Hvala vam. Evo, ako se vi slažete, mogu dati samo jedan kratki presjek šta je sve do sada napravljeno na temu izgradnje centra za gospodarenje otpadom. Znači, kao što znate, svi gradovi i općine su potpisali sa županijom, odnosno agencijom, suglasno da će svoj otpad, naravno, nakon što se izgradi centar, odlagati na istom tom centru. Nakon što su ispitane 3 lokacije, određena je lokacija Lučino Razdolje kao najprihvatljivija u smislu ekološkog ispitivanja samoga tla, obzirom se nalazimo u izrazito poroznom tlu sa izrazito puno podzemnih voda, znači Lučino Razdolje je zadovoljilo sve one visoke ekološke standarde. Mi smo, kao što župan naglasio, znači već predali zahtjev za lokacijsku dozvolu, idejni projekt je usklađen sa studijom izvodivosti, studija izvodivosti jest konačna, još se samo čeka 20 dana na stranicama ministarstva oglašen da se dobije rješenje elaboratu procjene ocjene utjecaja na okoliš, obzirom da su kroz izradu studije izmijenjene, znači sortirnica je maknuta, znači sam reciklaža ide već više, naglasak je na reciklažno dvorište što je u nadležnosti općine gradova, smanjen je sam obuhvat centra i kao jedan manji dio tehnologije i to nije bilo potrebno ići u novu, znači procjenu utjecaja na okoliš, nego samo o ocjeni da li je uopće potrebna ta ista procjena. Nakon što smo, znači, predali zahtjev lokacijsku, čiji dozvolu očekujem do kraja ove godine, odnosno zadnji, po nama, krajnji rok i kraj ove godine, pristupili smo, znači, izradi projektne tehničke dokumentacije za pretovarne stanice, njih 6 i njih 5 očekujemo do kraja rujna da bi trebale sve te, znači, cijela idejna projektna dokumentacija, projektna tehnička dokumentacija biti gotova, izuzev pretovarne stanice Metković, koja će morati to napraviti do kraja godine obzirom na izmjene prostornog plana koje su potrebne. Znači, nakon toga mi idemo u definiranje, znači, otkupa zemljišta, znači, potpisivanje predugovora, znači, sve parametre vlasničke tamo su nam poznati, ali naravno, prije što ne budemo imali konačan obuhvat samoga centra koji ga već imamo kroz studiju, znači, ne možemo pristupiti tome. I nakon toga idemo u izradu građevinske dozvole i sve ono što je potrebno za izgradnju centra koji bi trebao biti izgrađen, kao što znate, kao što je predviđeno, 2018. godine. Evo, toliko.